Dragi naši, dobro vam jutro. Evo, 9 sati i 15 minuta nam je prošlo. Vrijeme nam je za prvo predstavljanje naših kandidata za predstojeće lokalne izbore. Lijepo pozdravljamo naše goste. To su nam kandidati Mosta nezavisnih lista, gospodin Nikola Grmoja, gospodin Mato Tomljanović i gospođa Ivona Kapor. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, prvi puta u studiju Radio Korčula gospodin Nikola, gospodin Mato, kandidati za dubrovačkog župana i za zamjenika, u biti župana Dubrovačko-neretvanske županije. Evo, gospodine Grmoja, najbolje da krenemo od vas. Recite nam za sam početak, naši slušatelji znaju vas, ali predstavite nam se samo u par riječi. Što biste istaknuli, što bi oni morali znati o vama? Pa evo, mislim da me znaju s televizije, profesor povijesti i sociologije, radio u školi dok sam se uključio, znači aktivno u politiku, postao zamjenik gradonačelnika Metkovića, onda jedan od osnivača Mosta, te opcije koja je evo, dva puta sudjelovala u vlasti. Ja sam uvjeren i mijenjala nekakve političke standarde i podignula etičke standarde u hrvatskoj politici. Saborski zastupnik, evo sad kandidat za župana. Zašto ste se odlučili za... Recite, nastavite. Oženjeni otac jedne djevojčice. Uh-huh. Evo zašto sam se odlučio, upravo zbog toga što vidim da cijela županija ne ide u jednom dobrom smjeru, da se ne razvija ravnomjerno, da županija ne čini dovoljno kako bi se svaki grad, svaka općina, svako selo, svaki naš otok razvijali ravnomjerno. Postoji jedna velika pasivnost same županije i župana. Uh-huh. Što se tiče razvoja županije, izvlačenje sredstava iz europskih fondova, nešto se i izvlači, ali to nisu projekti koji su iskoordinirani s jedinicama lokalne samouprave, ne traže se oni projekti koji mogu donijeti nekakvu dodanu vrijednost, nema dovoljno komunikacije, župan uglavnom više vremena provodi u Europi nego što imamo Europu u županiji. To su stvari koje ćemo sigurno mijenjati. Nemamo riješen problem gospodarenja otpadom, što je bio zadatak županije zajedno s jedinicama lokalne samouprave. Mnogi su problemi, nemamo strategiju razvoja poljoprivrede kako bismo pomogli našim poljoprivrednicima, kako bismo povezali i poljoprivredu i razvoj turizma. Mm-hmm. I to su stvari na kojima ćemo sigurno inzistirati. Što smatrate kao neki gorući problem, osim evo što ste rekli da se najviše pažnje zapravo daje Dubrovniku, gradu Dubrovniku prema vama, a sve su ostala mjesta i općine zanemarene? Pa ne bih rekao da se daje nekakva pažnja gradu Dubrovniku. Jednostavno, nema dovoljno pažnje prema svim jedinicama lokalne samouprave, nema sluha za potrebe građana. Osim ovih problema koje sam istaknuo, zasigurno je veliki problem i zdravstvena zaštita naših građana, a isto tako premalo se ulaže u školstvo, troše se novci na nekakve stvari koje su nepotrebne. Imamo u županiji 11 upravnih odjela, postoje upravni odjeli sa 3 zaposlenika, taj rad u županiji nije dovoljno dobro organiziran, troše se novci, a ne ulaže se ono što bi se trebalo ulagati. Naši profesori, naši učitelji u školama često nemaju ni priliku da fotokopiraju svoje testove, pa rade to u svom vlastitom aranžmanu. To je ono što naše škole ne smiju dopustiti. Umjesto da imamo škole 21. stoljeća, informatički opremljene učionice, naši učitelji i profesori ne mogu, moraju iz svojih sredstava izdvajati kako bi mogli se pripremiti za testove, raditi svoje pripreme i ostalo. To su stvari na kojima županija treba više raditi i ulagati, znači i u školstvo i u zdravstvenu zaštitu. Evo, dotaknuli ste se zdravstva. Planirate li nešto napraviti po pitanju opće bolnice Dubrovnik, samog centra naše zdravstvene skrbi, s obzirom da svi znamo u kakvom je trenutnom stanju i sama bolnica, ali i kadar, da je kronični nedostatak kadra? Pa mislim da sama županija ne može riješiti taj problem. Tu se treba uključiti i državna razina i grad Dubrovnik kako bi se poboljšali uvjeti u Dubrovačkoj bolnici. A zadatak je županije naravno surađivati, kao što sam rekao, i sa gradom Dubrovnikom i sa državnom razinom kako bi se ti problemi rješavali. Sad smo imali slučaj da župan uopće ne želi surađivati sa onim gradovima gdje HDZ nije na vlasti, pa je imao lošu suradnju i sa gradom Dubrovnikom, ali imao je lošu suradnju i sa gradom Metkovićem jer je tamo Most na vlasti. To je ono što je nedopustivo. Župan mora biti župan svih građana, surađivati jednako sa svima, neovisno o tome tko je gdje na vlasti, jer tog čovjeka ili tu skupinu ljudi su birali upravo građani koji tu žive. Mislite li da će se ova trenutna situacija u vladi i u samom saboru odraziti na rezultate lokalnih izbora?
Pa ja bih rekao da su ove nacionalne teme pojele ove komunalne probleme, a to su glavni problemi lokalnih izbora. Kako će se odraziti, to ne mogu znati, ali vidim po reakcijama ljudi gdje god dolazimo, ljudi dolaze, pružaju potporu, žele nekako iskazati podršku ovom našem načinu vođenja politike, to što smo ipak sačuvali obraz u Hrvatskom saboru, a vidimo što se događa i ovaj jučerašnji slučaj Saucha pokazuje na koji način je očuvana pozicija ministra financija za kojeg svatko zna da je morao znati što se događa u Agrokoru i koji je duboko kompromitiran. Ja sam uvjeren da ili će se sastaviti nakon lokalnih izbora nekakva neprincipijelna koalicija sa HNS-om ili IDS-om ili će se ići na nove izbore. Ja mislim da bi bilo puno poštenije da nakon što je premijer srušio vladu, izbacio Mostove ministre iz vlade, odrekao se 15 ruku u saboru, a nije mogao naći nekakve nove partnere, da je tada nije trebao lagati hrvatsku javnost, nego odmah reći da idemo na nove izbore, pa da eventualno spojimo negdje blizu lokalne i parlamentarne izbore. Da se samo vratimo još trenutno na ministra financija, ministra Marića. Mislite li da je trebao odmah dati ostavku nakon što situacija dogodila odmah u startu? To bi bilo nekakvo najbolje rješenje. Ja osobno sam razgovarao s predstojnikom ureda premijera i rekao mu da mi jednostavno ne možemo preko toga preći, iako evo premijer je naknadno izjavio da smo trebali izaći, zapaliti cigaretu, javiti se na telefon, što je skandalozno, jedna loša poruka našim mladim generacijama da ne trebaju imati svoj stav, nego trebaju nekako izbjeći reći što misle. Moglo se ići u tom smjeru da ministar Marić da ostavku, ili mi smo čak bili spremni, kako HDZ ne bi pretrpio veliku štetu prije lokalnih izbora, bili smo spremni ići na rekonstrukciju vlade, što bi značilo odlazak više ministara, pa možda i nekoga iz naše kvote, i onda da premijer održi nekakvu presicu i kaže da evo da je to nekakvo novo osvježenje za vladu, promjene kadrovske, kako HDZ ne bi imao štetu, ali očito smo mi stali mnogim interesnim skupinama na žulj i Most je trebalo pod svaku cijenu izbaciti iz vlade. To se vidjelo i kod glasovanja o HNB-u, gdje samo 15 zastupnika Mosta i 2 zastupnika Pernar i Aleksić su glasovali da revizija uđe u HNB. Ja ne znam zašto se više štiti guvernera Vujičića i sve te institucije koje su također odgovorne za ovu financijsku nestabilnost u Hrvatskoj koja se dogodila oko Agrokora. Evo gospodine Tomljanović, vi ste nam uz gospođu Dariju Pecotić kandidat za zamjenika. Možete nam se predstaviti, odnosno našim slušateljima, u par riječi? Mogu. Evo, dolazim iz Dubrovnika, magistar ekonomije i novinarstva, sa završenim poslijediplomskim studijem iz razvoja lokalne i regionalne samouprave na Pravnom fakultetu u Osijeku. Radio sam 15 godina na Hrvatskom radiju u Dubrovniku, nakon toga još 10 i još uvijek radim u Dubrovačko-neretvanskoj županiji na mjestu višeg savjetnika, bavim se civilnom zaštitom i europskim projektima. Zašto ste se odlučili za kandidaturu na predstojećim izborima? Pa često razgovaram s ljudima u svom poslu i uvijek se dogodi da znamo kazati kako nešto nije dobro i da se svi slažemo s tim, ali vrlo su rijetki oni koji nešto naprave pa se aktiviraju upravo u političkom smislu i na taj način nekako i daju sebe i pokušaju nešto promijeniti. Osobnih razloga nemam, jer je na mom poslu u županiji meni sasvim dobro. Međutim, smatram da možemo puno bolje. Dakle, evo ove nacionalne teme kojima Nikola cijelo vrijeme govori, to je taj snažni glas koji ćemo mi imati na razini države, bio i Nikole kao župana. Prema tome, to je nešto što sigurno neće nestati njegovim izborom. I naravno, ono što će tek početi, to je komunikacija sa jedinicama lokalne samouprave, jer Europa zapravo počinje na Korčuli, na Pelještu, na Lastovu, Neretvi, Župi, Konavlima, Dubrovniku, dakle potrebe ljudi s terena i nakon toga realizacija projekata temeljem opravdanih potreba i onoga što ljudi žele. Dakle, to povlačenje EU sredstava nije nešto što bi samo po sebi trebalo biti cilj, to je samo sredstvo kojim ćemo mi ostvariti neki cilj koji smo zacrtali. I evo, ta energičnost je ono što me kod Mosta privuklo. Imate vi tu vašu Ivonu koja je zaista energična osoba i nadam se našoj dobroj budućoj suradnji. Evo, rekli ste i na samom početku, na takvom ste mjestu, na takvom poslu, da ste dobro upoznati sa problemima županije. Kako ste zadovoljni trenutno sa samom situacijom u županiji?
županija sigurno može puno bolje. Dakle, mi sada radimo, mi opstajemo, međutim, sigurno je svakome cilj napredovati. Dakle, ono prvo što županija mora riješiti, to je održivi turizam i napredak uz očuvanje zaštite okoliša, jer to je nešto što svakako moramo ostaviti onima koji nakon nas dolaze i onima koji će to i nakon nas koristiti i živjeti. Od toga aktualna tema u Dubrovniku je i smanjenje obuhvata golf igrališta ili golf terena na Srđu. Nakon toga moramo i naše otoke revitalizirati na taj način da se selektivni oblici turizma posebno razvijaju. Dakle, ne znači da je nešto masovno i dobro. Tu može biti i sportski turizam, ribolovni turizam. Dakle, mi možemo uz to, odnosno moramo uz to revitalizirati ribarsku infrastrukturu. Dakle, nije jedino poljoprivreda što nema neku svoju razvojnu strategiju, nema ni ribarstvo, nema niti marikultura. Moramo lučice obnavljati, dakle ono što nama nedostaje, to je i luke nautičkog turizma. Poboljšati prometnu povezanost unutar same županije. Mi često govorimo o mostu Pelješac, on je nešto što, vjerujem, svatko od nas podržava. Riječ je o državnom projektu na području županije. Mi trebamo županijske projekte na svom području. Evo, kontaktima s ljudima s Lastova, na primjer, saznajemo da se tamo cesta još nikada nije rekonstruirala, što je nemoguće i što je zapravo besmisleno, jer ne zadovoljava osnovne elementarne potrebe. Da, evo, prometna povezanost je zapravo veliki problem u našoj županiji i Neumski koridor naravno stvara velike probleme svim našim i domaćim, ali i inozemnim ljudima. Što ćemo s tim? Što ćemo s tim? Ne znam. Iskreno, dakle, treba u svakom slučaju nastojati koristiti i more koje nam je Bogom dano. Dakle, mi smo do sada često zanemarivali i alternativne prijevoze morem. More treba koristiti planirano i kontrolirano i vjerujem da se moramo u svakom slučaju okrenuti i tom vidu prijevoza. Svi pričaju o Pelješkom mostu, neupitno bi bio dobar za našu županiju, međutim u zadnje vrijeme niko ne spominje Korčulanski most. Jeste sigurni? Barem u ovom fizičkom smislu Korčulanski most je u svakom slučaju u našem programu. Naravno da je riječ o velikoj investiciji i koju županija ne može sama realizirati, no ono što mi možemo napraviti kao županija, to je poticati razvoj, poticati projekte i jednostavno na pravom mjestu u državi, u Europi, ako je to potrebno, govoriti onome što nama treba. Dakle, most koji će povezati Korčulu s kopnom je u našem programu i ako nam Bog da dovoljno snage i dovoljno glasova u nedjelju, mi ćemo to pitanje sigurno poticati i nastojati ga riješiti. Možete li nam se vi samo nakratko osvrnuti na ovu situaciju trenutno u Vladi, u Saboru? Pa vrlo teško, s obzirom da sam ja više ovim regionalnim i lokalnim problemima, ali moj osobni stav je da treba staviti stvari na svoje mjesto i da sam izuzetno ponosan na ono što su napravili na onoj famoznoj sjednici Vlade i Mostovi ministri i da sam izuzetno ponosan na sve nas koji smo u Mostu, a naše čelništvo posebno, jer su zaista pokazali da obraz nema cijenu i da su stavovi nešto čega se treba držati, a znamo da su u pravu, tako da je time to sve još i bolje. Da ćemo riječi i našoj kandidatkinji za gradonačelnicu grada Korčule, gospođa Ivona. Evo, u našoj posljednjoj emisiji nismo se dotaknuli ovog nekog nacionalnog nivoa. Molim vas, evo, vaš komentar isto. Pa evo, moj komentar je to da obraz nema cijenu. Nikola i ekipa oko njega su to pokazali, pokazuju i dalje, dosljedni su i upravo je to ono što mi cijelo vrijeme zagovaramo i ja bih pozvala u nedjelju sve birače, ne samo Mosta, nego i sve ostale birače kojima je dosta ovoga svega i koji jednostavno imaju svoj stav prema ovome, da obraz nema cijenu, da je dosta više podjele na lijeve i desne i jednostavno damo priliku nekoj trećoj opciji da pokaže što zna i što može i ja pozivam sve naše glasače i sve ostale glasače da izađu u nedjelju
na birališta i zaokruže listu broj 4 i mene kao kandidatkinju broj 3. Zanima vas na koji način planirate suradnju ukoliko postanete gradonačelnica, što će biti nešto prvo što ćete napraviti, u čemu će vam oni moći pomoći, naši pa, gosti ako, danas? Ako budemo u prilici da utječemo na nekakve odluke u ovome gradu, to je što smo govorili prekjučer u našoj emisiji, mi smo otvoreni za suradnju sa svima onima koji budu naš program mogli ukalkulirati u svoje programe i kojima neće na prvom mjestu biti samo uhljebljavanje, fotelje, osobni interesi, jer dobro znamo i radi toga smo svi u Mostu, baš upravo što zagovaramo politiku i čistog obraza i čistih ruku i to je to. Što je sa mladim ljudima? Evo, situacija je da zapravo oni sve više i više odlaze, biraju se neke druge zemlje, nekad je bila Njemačka, danas je popularna Irska, njih se nismo dotaknuli danas. Pa mislim da mladi uglavnom podupiru Most i da oni sigurno jesu inicijatori promjena u Republici Hrvatskoj. Problem su malo ove starije generacije koje su jednostavno vezane uz ove političke opcije koje ih uspijevaju svako 4 godine uvjeriti da će konačno biti bolje. To bolje se nikako ne događa. Osim toga imamo u zadnje vrijeme pozivanje na nekakvu stabilnost. Evo vidimo što nam je ta stabilnost donijela. Upravo ovo o čemu vi govorite, da mladi odlaze iz Hrvatske, da imamo stotine tisuća blokiranih građana, da imamo milijarde kuna javnog duga, da imamo propast najvećih tvrtki, evo sada vidimo što se događa s Agrokorom, tu su nas dovele ove političke elite i ta stabilnost u kojoj premijer tako često priča. Mladi su jedini oni koji mogu donijeti promjene, pa mi smo uglavnom svi, evo i u Metkoviću, od 30 do 38 godina i evo vodili smo 4 godine uspješno svoj grad, vratili sve dugove, upravljali odgovorno gradskim financijama, jedini smo grad u Hrvatskoj u kojoj nitko ne prima nikakvu naknadu, niti članovi upravnih vijeća, nadzornih odbora, gradski vijećnici, predsjednik gradskog vijeća, i mislim da smo pokazali da politika može biti služenje građanima i ja se jedino i uzdam u mlade i pozivam ih da izađu na lokalne izbore, da kažu ne ovakvom načinu vođenja politike i na državnom nivou, ali i na lokalnim razinama. Mladi su uvijek bili inicijatori i promjena i nekakvih novih vjetrova i mi se nadamo evo da će taj novi vjetar, nezavisni vjetar zapuhati ovdje u Korčuli, ali i u cijeloj županiji. Kad su nam mladi u pitanju, nije samo nezaposlenost mladih ljudi, već nezaposlenost općenito u našoj zemlji. Turistička je sezona, sad će se te male brojke smanjiti kao i svake godine, međutim treba nam neko promptno rješenje. Što vi mislite? Pa nema promptnih rješenja, ima odgovornog upravljanja. Evo, nama je trebalo 4 godine u Metkoviću da jednostavno uvjerimo investitore i sve ostale da nema potrebe da nam daju bilo kakve kuverte, da mogu doći u Metković, da će imati gradsku upravu koja će im biti u potpunosti na raspolaganju, koja će biti njihov partner, koja će im u svemu pomoći. Evo, uspjeli smo dovući investiciju od 6 miliona eura, znači tvornicu za obradu voća i povrća, što će biti jedna kapitalna investicija za grad Metković i cijelu dolinu Neretve, i ako budemo imali takve gradske uprave, takve županijske uprave gdje se neće namještati koncesije kao što se namještaju u Splitsko-dalmatinskoj županiji ili kao što se namještaju ovdje u nas za Uvalu Lapad u Dubrovačko-neretvanskoj, nego gdje ćemo imati županijsku vlast koja isključivo gleda kako doprinijeti razvoju tog područja, kako zadržati ljude, kako im osigurati posao, onda će sve biti u redu. Ali dok god budemo imali političare koji gledaju isključivo sebe i svoj opstanak, kojima nakon 8 godina mandata u 68. godini žele još i treći mandat, iako ništa nisu pokazali. Kad pitate ovdje bilo koga u Korčuli ili gdje god smo bili, što je konkretno župan Dobroslavić napravio, svatko će slegnuti ramenima i reći evo ne znam što je napravljeno, ali onda će ponovo neki glasati za tog istog župana i tu istu stranku. Vrijeme je za promjene, idemo vidjeti može li neka nova ekipa ljudi donijeti nešto novo. Ako ne budemo dobri, onda ima za 4 godine ponovo, treba mijenjati, ali izgleda da se u nas ljudi često odlučuju na nekakav status quo, pa evo, možda nam nije dobro, ali evo, to je tako i jednostavno nema
nema te želje za promjenama, ali mislim da obilazeći Hrvatsku vidim da se ljudi bude, da jednostavno žele promjene i da te promjene više nitko ne može zaustaviti. Eto, što očekujete od predstojećih izbora? Pobjedu. Jednom riječu pobjedu. Pobjedu. Ma, očekujemo dobar rezultat u svakom mm-hmm. slučaju. Ono što očekujemo to je da se zbilja počne razgovarati o problemima, da se problemi rješavaju, mm-hmm. da se pred njima ne zatvaraju oči, jer neće nestati ništa ako o tome ne razgovaramo, ako se ne bavimo time, ako o tome ne mislimo i očekujemo da se, evo još jednom, bar ja vjerujem da će ono za što se mi zalažemo, a što je dobro, objektivno dobro, da će se, ako takva bude slučaj, naći i u programima nekih koji se eventualno budu pitali. Evo. I ono što očekujete vi? Ali prvo pobjedu. Pobjedu, naravno. Što slijedi sada nakon ove emisije u studiju Radio Korčule? Pa nakon ove emisije imamo druženje u kafe baru Cervantes sa našim građanima. Nakon toga ćemo učiniti džir po gradu i idemo na ručak i ekipa ide dalje prema Blatu, Smokvici, Luci, Lombardi. I puno posla. Da. Mi vam želimo puno sreće na predstojećim izborima. Hvala što ste bili danas nama u studiju Radio Korčule i do nekog sljedećeg puta. Lijepi pozdrav. Hvala. Hvala. Povezati županiju, uvažavati i ravnopravno zastupati potrebe svakog sela, općine, grada, otoka. Zalagati se za svakog poljoprivrednika, ribara, vinara. Promovirati stvaralaštvo mladih, a turističke resurse i potencijale još više učiniti poželjnijima u domovini, Europi i svijetu. To su tek neki od zadataka pred nama. Ja sam Nikola Grmoja, snažni glas hrvatskog juga.